Sve ovo radimo radi sporta, radi naše velike familije, rating familije i za sada sve potiče u najboljem redu. Želim da ovo takmičenje posvetimo Krupi na Vrbasu, našim ljudima, našim volonterima i nekim uspešan samo rating prvenstvo. Sve je spremno, mi smo već odradili dva oficijalna treninga, s tim smo započeli oficijalno program svjetskog prvenstva. Evo danas smo došli u Krupu na Vrbasu koja se kandiduje za 20 najljepših sela na svijetu. Grad Banja Luka, Republika Srpska može biti ponosna na ovo što radimo. Rafting sigurno ima jedan od velikih značaja za samu kandidaturu i upravo za ovakva mjesta. Rijeka Vrbas je jedinstvena u svijetu i ono što je interesantno za naše gledalce, znamo da je ovo treći put da organizujemo svjetsko prvenstvo, niko na svijetu nije uradio ni dva puta. Tako da svaki put kad neko otkaže u svijetu, prošli put Kina, evo sad ponovo pandemija, neki drugi problemi, mi uskačemo i pomažemo svjetskom raftingu. Tu smo kao jedna velika svjetska rafting porodica i mislim da to upravo Rijeke i pokazuju. Velika pomoć gradu Banja Luci, vladi Republike Srpske, predsjedniku, institucijama, jer samo prije 22 godine ovaj potez je bio veliko smetljište i sinonim za tešku vožnju kroz kanjona. Sada ovo možemo reći da smo Švicarska, Austrija i da ovo počinje da razvija turizam. Što se takmičenja tiče, mi tu nemamo problema, 60 timova, 22 države, sve je već spremno, tako da samo riječi hvale u takmičenju. Mi smo davno rekli da Banja Luka nije Evropa, Banja Luka je očigledno svijet, to je vidljivo. Da dočekate ljude iz Amerike, pa dočekate iz Australije, Novog Zelanda i Brazila. Dakle, sa svih krajeva svijeta danas dolaze ovdje u našu Banja Luku. Evo da napomenemo da je Banja Luka i naša Republika Srpska jedina zemlja u svijetu koja ima rafting stazu, koja je sposobna, ima kapacitet i noću da vozite staze. Dakle, osvjetljena, to je jedan veliki projekat koji je Banja Luka zajedno sa republičkim vlastima uradila, kao i sami ovaj događaj. Evo, u posljednje 4 godine dva puta smo domaćini. Dakle, ne bi bilo moguće da sve naše institucije od ministarstva, vlade, palate predsjednika, gradonačelnika, evo, velika hvala i našem pastiru, čovjeku koji evo ima smjelosti da sve ovo već treći put za redom organizuje i da pokažemo da u 6 mjeseci možemo da organizujemo jedan događaj svjetskog karaktera i svjetskog ranga. Naša želja je da budemo, kao što uvijek jesmo, najgostoljubiviji narod na svijetu, svima da poželimo dobrodošlicu, preko 400 takmičara, što je ogroman broj, dobro nam došli u Banja Luku, da se ugodno osjećaju i Banja Luka će pokazati i cijela Republika Srpska sve svoje ljepote. Ja sam siguran da i naša Krupa na Vrbasu neće biti među 20, nego definitivno među prvi 5 najljepših sela, što definitivno ovaj prelijepi krajolik pokazuje. Prošli put smo ceremoniju otvaranja imali na prelijepom kastelu, ali i ovo predivno mjesto je po ljepoti svakako najbolje moguće mjesto koje su mogli odrediti i odlučiti da bude za treće svjetsko prvenstvo raftingu mjesto gdje ćemo svima poželjeti dobrodošlicu. Evo neka ova 4 dana se iz Banja Luke i Republike Srpske pošalju najljepše fotografije. Važno reći da će naši takmičari moći da uživaju i u Motofestu koji smo domaćini već i koji kreće sutra, Banjalučki polumaraton, tako da 3 ogromna događaja u 3-4 dana. Tako da Banja Luka je epicentar svijeta, Europe, sporta, rekreacije, uživanja, prirode i evo neka tako bude i u periodu koji je pred nama. Hvala. Samo čestitke svima, naravno, pastiru, radu, ministarstvima, svim ljudima koji su uključeni, evo nisam ni ja nekako izostao, mada znam kako je bilo prije 20 i koliko 2 godine kada smo prvi put kretali. A svi smo blijedo gledali u njega, nismo ne razumjeli šta hoće, šta. A kad smo se upustili, onda smo uspjeli da završimo te staze, da to pripremimo i sjećam se onog prvoga, dakle, otvaranja, kada je to bilo ispred Boske na trgu. Tako da svakako to je jedan kontinuitet koji treba pozdraviti i reći da Banja Luka je zaista pored ovih svih sadržaja kojima gradonačelnik govori, evo čeka nas sada najvjerojatnije finalno takmičenje u boksu gdje Slavija ima šanse, bosanski klub, da postane i prvak Srbije, organizovat će sve to. To je sve zanimljivo, to govori o tome. Ali ono što je važno da bi sve bilo uspješno, treba reći da je Banja Luka opažena kao miran grad. Grad u kome nema nasilja, u kome nema bandi, u kome nema svega onoga što srećemo nedaleko od nas. I to je naravno veoma dobra vijest za sve.
Radujem se dolasku ovolikog broja ljudi takmičara, radujem se njihovom boravku ovdje, radujem se slikama koje ćemo poslati, divnoj atmosferi koju gledamo ovdje i zaista Krupa kada je posmatram prije 20 i nešto godine i danas, to je sasvim jedno drugo mjesto. Dakle, sretno svima, pastiru želim da ima ovakav entuzijazam i budući, vjerujem da ćemo se naučiti dok smo mi ovdje, da ćemo se naučiti na bar 5 prvenstva. Barem 5, tako.